a na početku ugostili smo glazbenike i to dva dobitnika Porina. S nama su Ivan Pešut, dobar dan. Dan. I Andrej Grozdanov, dobar dan. Dobar dan. Evo, Porin je se trebao održati u Rijeci, ali eto na kraju spletom svih okolnosti, znamo kojih, bila je to jedna virtualna dodjela. Evo, kako vam se dopalo? Pa, mislim da je bilo šarmantno, jer je bilo drugačije. Ljudi nisu baš znali šta očekivati, ali mislim da na kraju ispalo jako simpatično. Mislim, bio sam i dio tog proizvodnog procesa, pa sam imao taj neki insajderski feeling kako će to izgledati. Pa su svi nadali da će ispast fora. Niko nije vidio uratke onih drugih koji su slagali. I onda kad je sve skupa se moglo to pogledati u emisiji, znači na dodjeli, onda je to... Dobro ispalo. Da, zapravo je bilo fora da je tako ujednačeno. Uniformirano je, pa onda je zanimljivo. Evo, svirao si iz svog dnevnog boravka. Da, da. Pa svirao sam na dva broja i mislim da je to zanimljivo iskustvo, jer jako puno ljudi se snimalo i audio i video, pa onaj koji je tek zadnji to montirao je mogao znati kako to zaista na kraju izgleda i zvuči, i onda kad vidiš kako to sve skupa ispadne, vidi, ovo je sviro i ovo je sviro, bude simp. Na kraju je bilo zanimljivo. Andrej, vama se dopalo? Apsolutno, i moje mišljenje, oni s kojima sam razgovarao, da je zaista primjeren prijenos bio, primjeren situaciji, vrlo zanimljiv i da je moglo biti i gore i da su napravili jako, jako kulturan film program. U sat i pol vremena sve to staviti i zaokružiti sve nominacije, jako dobro. Jako puno posla je, vjerujem, bilo tamo. Evo, Andrej, vaš prvi Porin, imamo album ovdje. Evo, 4 nominacije, četvrta sreća. Da, da. Dugo godina se bavim duhovnom glazbom, već oko 30 godina i jednostavno to je moj životni put. Pomalo su prepoznavali bili ti albumi sa nominacijama, a ove godine je tako ispalo da sam dobio i prvi svoj Porin u jakoj kategoriji u kojoj su bili zastupljeni ne pojedinci, nego institucije. To je album najstarijeg festivala duhovne glazbe koji već 40 godina postoji, Uskrsfest, ali i album najvećeg događaja duhovne glazbe u povijesti Hrvatske, Proglaje srcem, u Areni Zagreb pred 18.500 ljudi, na kojem sam također odsvirao sve gitare, tako da ga je i on dobio, opet kao da sam ga ja dobio. Ivane, isto prvi Porin, samostalni. Vjerujem da ih onako u nekakvim projektima imate ko zna koliko, jer jako puno svirate. Dugo se bavim tom nekim, najmo reći, studijskim snimanjem instrumenata, pa onda se uvijek nešto dešavalo i oko tog Porina i puno toga je bilo nagrađivano, ali ajmo reći prvi album koji je od samog početka napravljen kao moja autorska djela i tako da sam zapravo posebno ponosan na taj, jer taj Porin je, ajmo reći, na moje ime i na ime tog albuma. Dugo ste ga stvarali, onako pažljivo? Da, pa ajmo reći da nije to više bilo, kad ljudi kažu, ja sam to prezentirao kao 10 godina rada, zato što je prva stvar i skladba na CD-u je zapravo iz 2009. Pa je zato ispada 10 godina, ali nije 10 godina stvaran. Nego je kroz 10 godina su se skladbe skupljale i te koje su imale neki zajednički nazivnik, neki zajednički sound, su pale na taj album i onda kad se skupa posložio, rekla je ovo čini jednu lijepu cjelinu i onda je to izašlo kao CD. Evo, to je instrumentalni album, najbolji izvan klasične jazz glazbe. Mm. Kako je onda to glazba, kako bi predstavili? Pa ajmo reći da je ta kategorija široka, može biti zbilja svašta, može biti filmska glazba, može biti nešto što ima jaki instrumentalni pečat. A u ovom slučaju je to, ajmo reći, to je fusion glazba, spoj nekog džeza, roka, funka. Sve su instrumentalne skladbe, jako puno instrumentalista koji su onako, ajmo reći, virtuozni na svojim instrumentima, su mogli tu pokazati kroz neka sola ili svoju svirku šta mogu, i to je, recimo, za mnoge je to bila nekad glazba za muzičare, glazba za glazbenike, znači, ali sad, kako jednostavno i ljudi se educiraju putem i kroz razne albume i tako nešto, onda više to nije tako. Sad i osoba koja ne svira može poslušati ovako nešto bez da je to bude čudno, ajmo reći. Evo, ja predlažem našoj režiji da mi pogledamo jedan trailer da vidimo ko sve sudjeluje u ovom albumu.
Evo, Ivane, vi ste kao gitarist sudjelovali i surađivali s brojnim glazbenicima. Kako ste vi sad sebi birali ove goste i suradnike? Pa, ajmo reći da su to oni najbliži. Ljudi koji su u zadnjih 15 godina s kojima sam puno surađivao, koji mi se, znači, ljudi s kojima sam se, ajmo reći, skompao glazbeno, gdje je neki senzibilitet bio sličan, a ima i ljudi koje sam relativno nedavno upoznao, ali to su te neke glazbene ljubavi. Jednostavno neko legne i odmah čuješ zvuk njegove neke interpretacije na instrumentu kao dio nečeg što možeš apsolutno inkorporirati u vlastiti neki film. Tako. Evo, vidjela sam tamo ime Branimir Gazdik, također je dobio Porina. Da, također, da. Znači, čestitamo i njemu. Znači, on je jedan od tih suradnika koji, znači, s kojima sviram doslovce od kad sam počeo profesionalno nastupat. On je bio tad stariji kolega, a sad smo si rame uz rame jer nekako smo svi stasali. A to je jedan community koji raste zajedno. Tako da, kad god neko dođe, jednostavno se formira i jednostavno to bude tako neka zajednica. Zajednički projekt. Evo, Andrej, vaš album, kad je on nastajao, s kim ste sve surađivali? On je nastao u 12. mjesecu prošle godine. Gotovo sve moje albume relativno brzo radim u jedan dan, su snimljeni svi, također se radi o instrumentalnoj glazbi. I gledam ovaj logo Rijeka 2020, Rijeka Luka različitosti, pa jeste sad ovo na albumu. Radi Zoran Majstorović, koji je druga gitara bio, to je prateća gitara. Dakle, jedan od poznatih riječkih i hrvatskih jazz gitarista. Također je dobio Porina. Također je dobio Porina kao producent ovog albuma. Zatim snimao je Matej Zec, poznati riječki rock gitarista, a ja dolazim iz branše duhovne glazbe. Tako da, ono što svi o čemu pričaju, mi smo na albumu ostvarili. Da. Evo, kad smo od duhovne glazbe, nekako sve je popularnija i odavno ona izašla iz nekakvih crkvenih objekta. Da. Sve više se zapravo ljudi bavi duhovnom glazbom. Od uvijek se bavilo puno ljudi duhovnom glazbom. U Hrvatskoj, po mojoj procjeni, postoji preko 400 bendova koji se time bave, ali oni nisu profesionalci i nisu dobili medijski prostor i to se drži dosta van oka kamere, zato ne znamo o njima. Ali u zadnje vrijeme, istina, dogodilo se da ti ljudi sve više školuju, sve se više ulaže u spotove, produkciju, samo snimanje. Nekada najbolja glazba u povijesti je izlazila iz crkve, ne samo glazba, nego i sve druge vrste umjetnosti, i slikarstvo i kiparstvo. Putem se to malo zagubilo i kao da se sad događa jedna obnova. Evo, koji je bio vaš glazbeni put? Rekli ste, cijeli život ste u glazbi. Da, prvo sam učio kao mali klavir privatno, a onda sa 15 godina sam počeo s gitarom i ubrzo prošao audiciju i upisao jedan od najpoznatijih svjetskih instituta, Musicians Institute, koji je tada bio u Londonu i Los Angelesu. Ja sam išao u London i to je institut koji je iznjedrio mnoge poznate glazbenike koji sviraju upravo za George Michaela, za Stinga, za Michael Jacksona itd. Vratio sam se nazad u Rijeku i diplomirao teologiju i filozofiju. Tada se ozbiljno bavim duhovnom glazbom, koliko je to moguće. Prije 10 godina situacija s duhovnom glazbom je bila totalno različita nego sada. Nije bilo platforme, nije bilo medija putem kojih ste to mogli raditi, ali evo, dočekali smo i ovaj trenutak. Također, gitara je prvi instrument, ali nije jedini. Sad sam upravo shvatio da imamo sličniju priču, nego, jer nismo nikad o tome, često smo pričali, ali nismo se nikad toga dotakli. Meni je isto bila klavijatura kao klavir prvi instrument, a sa 13 sam krenuo na gitaru. Zapravo, obojci smo dosta kasno krenuli na gitaru, kad pogledaš. Pa da, na ovom albumu sam svirao i bas gitaru. To je nekako spontano došlo, ali ne iz nekog tipičnog egocentrizma kao ja moram sve odsvirat, nego nakon što bi izaranžirao pjesmu, bi shvatio da sam se na tu dionicu koju sam proizvodno snimio praktički, mogu bi reći da sam se previše navikao na nju i onda je bilo glupo da sad nekom kažem molim te snimi isto to ili vrlo slično, jer na taj način bi ograničavao nekog, pa sam onda samo pustio tako kako je. Evo, već sam rekla da vi zaista surađujete s brojnim glazbenicima. Evo, šta bi posebno možda izdvojili, koje nastupe? Pa toga je stvarno puno. Pa ajmo reći u ovoj pop branši
se uvijek nešto dešava u studiju, tako da to sumano to uopće sad izvajati ikoga, ali trenutno sam u stalnoj postavi Masima Savića, pa ajmo reći, do sad me se moglo čuti na njegovim koncertima, a sad nadamo se da ćemo moći u buduće nastupati, pa onda će se moći u buduće. Ali kada su neki festivali također? Da, festivala je bilo puno. Naravno, krenuo sam od ovih više vezanih uz Kvarner i Rijeku. Znači, prvi su mi bili Mik, pa čak i Grobnička skala nekad jako davno. Onda su krenuli Zadarfest, Splitski festival. Sad jedini festival koji je zapravo uspio preživjeti u toj pop maniri je sad Zagrebački, pa me se tu može vidjeti svake godine. A od ovih orkestara uglavnom ili na Porin ili nešto što je vezano za HRT od ovih emisija koja imaju veći orkestar. Tako da. Dakle, to je uvijek zapravo jako zadovoljajuće iskustvo, jer bude veliki orkestar, pa su tri gitarista, puno klavijaturista, onda je gušće svirati. Evo, prije sam vas pitala da li ste zajedno nastupali, pa ste se sjetili jednog zajedničkog nastupa. Da, bilo je to davno u okrilju noći, da niko ne bi to vidio, jel? U tunelu dok su bili jam sessioni. Baš sam došao taj dan kada je i Ivan bio, kojeg zaista jako poštujem kao gitaristu, puno je napravio za gitaru i mislim da je mnogi odgojio i da će i ovaj album utjecati zaista na buduće generacije gitarista. Tako da mi je drago, nadam se da će sad pristati, znam da će biti bukiran nakon ovog Porina, da jednostavno neće imati vremena, ali sjeti se svog nekadašnjeg prijatelja iz Rijeke. Pa... Također. Evo, svi smo zapeli u toj nekakvoj pauzi korone, evo posebno za glazbenike, vjerujem da je to bio udar, nije bilo nastupa. Evo, kako ste vi, jeste li iskoristili možda to vrijeme stvaralačkih, pa nešto novo stvorili? Da, u biti jesam. Godišnje oko 120 koncerata imam i preko noći je doslovce negdje u trećem mjesecu su svi otkazani za ovu godinu i to je bio veliki udar od prvotnog šoka. Nekako sam se uspio dignuti na noge i već dobio viziju za novi album koji već mjesec dana radimo na tome. Naime, smatram da sam ovu priču instrumentalno nekako zaokružio. Em samo albumi sa gitarama, em sa električnim bendom, sa akustičnim bendom. I sada bih volio napraviti album sa ljudima kojima sam radio u svojoj karijeri, pjevačima, a ima ih zaista dobar broj ljudi koje vi znate, da evo dobro duhovne pjesme koje volim, ali će ovaj puta biti sa pjevanjem. Da. Ivane, kako je prošla korona pauza? Pa, na početku sam to shvatio kao priliku da vrijeme koje sam uvijek cvilio da ga nemam, da iskoristim za razno razne online tečajeve i za čitanje knjiga koje su mi se nakupile da napravim i za vježbat. Znači, nisam nikad... svirao sam 6-7 sati dnevno, što ne znam kad sam zadnji put u smislu vježbanja mogao sebi priuštiti. A vrlo ubrzo nakon toga su krenuli neki angažmani, pa sam radio i neke snimke od doma, kao što su mnogi muzičari radili te neke korona partije. Da, svako iz svog dnevnog boravka bi snimio svoju dionicu, onda bi to ljudi puštali da čisto da se jave, da su tu, da još uvijek rade, da ne odustaju, da je neka pozitiva da se širi. Pa. Ali je li sad nešto, da li je nešto krenulo, da li se nešto najavljuje? Evo, koncerti se službeno mogu održavati? Da, pa mislim da će se zapravo prvi pravi problemi tek vidjeti kad se održi prvi pravi koncert pod ovim uvjetima i onda jako je puno tu faktora koji odlučuju da li to ima smisla raditi ili ne. Mi kao glazbenici definitivno bi htjeli da se to desi, ali nismo jedini u lancu. Znači, organizatori, ljudi koji kupuju kartu, koji dolaze na koncert, to sve treba provjeriti kako zapravo ljudi dišu po tom pitanju. Ali nadam se da, mislim, svi su se zaželili. I publika i izvođači su se zaželili glazbe i nečega da se dešava uživo. Mislim da je to bitno. Andrej, vi, evo, sljedeću nedjelju održat ćete jedan koncert, ali još uvijek bez publike. Da, i to, ispravljam evo, za dvije nedjelje. Za dvije nedjelje, 31.5. 31.5, da, dobro. I to, evo, u suradnji sa kanalom Ri, evo o čemu se radi. Da, evo, još prije dva tjedna sam odlučio u tom nedostatku koncerata, a nisam navikao na tom. Čak mi je skočio tlak u ovom vremenu, prvi put su mi pripisali neke tablete, zato što mi tijelo nije naviklo na mirovanje. Na takvo mirovanje. Da, da. I onda sam rekao, ajde poklonit ću jedan koncert gradu Rijeci, od tih 120 koncerata godišnje nijedan nije u Rijeci, sve je
u inozemstvu ili u drugim gradovima. I ovaj, to je lijepi datum, blagdan duhova, 50-nica u katedrali Svetog Vida. Odlučio sam da bude prazna, da ne punimo sa brojem posjetitelja, nego da kanal RI prenosi u živo koncert na kojem ću svirati pjesme sa svojih albuma, i tada nismo znali kad smo dogovarali da će biti i pjesme sa Porinom nagrađenog albuma. Evo, Ivane, sutra će se okupiti dobitnici Porina iz Rijeke na primanju kod gradonačelnika. Evo jedna ekipa, bio bi to zanimljiv koncert. Zapravo vi ste s većinom i svirali. Ne. Pa to je ta uvijek. Da, ista ekipa. Svi se znaju, to je familija, ne, ta glazbena. Pa evo, sutra je zapravo će biti to veselje da se uopće vidimo uživo. Nekako smo se svi navikli sad eventualno čut ili vidjeti preko ovih video kolova razno raznih, ali to će biti svečano jedno, doista svečano primanje. Pa tu si, živ si, da si sve u redu. Andrej, vi ste svog Porina dobili, do Ivana još nije došao, gdje ste ga stavili? Ja ih ne volim izlagati, zato što Porin je dvostruki mač. On vam može biti jedna temelj za dalje, jedna ohrabrenje za dalje, ali može vas i uljeniti, reći evo sad sam svoje napravio. Tako da ne volim nikakve moje diplome, slike, nemam na zidu, one su uokvirene, ali sa strane negdje. Kao da nisam ništa napravio, jer sam sklon malo ljenčarenju. Sam sebi onako čestitat. Pa. Tako. Da, ali bila je euforija. Gledali smo doma, Ivan je gledao doma dodjelu, ja sam gledao doma sa uskim krugom prijatelja, i to je kao da je Rijeka zabila gol. Kad su vidjeli sliku mog albuma, onda su mi ispraznili frižider i sve. Jedan sam čekao da odu. Evo ga. Hvala na dolasku. Čestitke još jedan put. Mi ćemo za kraj vidjeti jedan vaš spot. Evo. Da, može, ne znam koji ste odabrali, ali moguće da je sa prošlog albuma, koji je također bio nominiran za Porin, spot na kojem su svirali dragi moji prijatelji u bendu, snimljen u živo u Kastvu, u studiju, Mario Klarić, Robert Vrbančić i Goran Kovačić, koji je također dobio za album Vane ove godine prvi svoj Porin. Hvala još jedan put na dolazku. Hvala puno. Pogledat ćemo spot. Sometimes when we're worshiping God through music, it can get so complicated and we can get distracted. And it's important, however great the music is, however good the song is, however good the worship team is, and all that kind of stuff, that we keep Jesus and the worth of Jesus right at the very center. And that's why I wrote this song, The Heart of Worship, when the music fades.